Dobar dan. Treba ovo je. Dana, neka izlaznost? Pa dobro, evo, danas se održavaju unutarstranački izbori, neposredni. Bira se uže vodstvo najodgovornijih 6 ljudi u Hrvatskoj demokratskoj zajednici. S time da će proces unutarstranačkih izbora završiti na jesen sa općim saborom stranke, koji će onda izabrati i dodatno članove predsjedništva i sva ostala tijela. Naravno, izbori se održavaju nakon dvije uzastopne pobjede Hrvatske demokratske zajednice. Prva je bila na izborima za Hrvatski sabor, druga je bila na europskim izborima. Nakon jednog vrlo turbulentnog i teškog razdoblja, sjetimo se 2016. godine, kada je Andrej Plenković preuzeo HDZ, kada smo zrušili svoju vladu, i od tada pod vodstvom i predsjednika Plenkovića i ovog vodstva stranke i vlade, naravno, smo napravili velika postignuća kao država i stranka koja je najodgovornija i koja je vodila državu tih 8 godina. U tom smislu je došla ova pobjeda, ove dvije pobjede, i sada se održavaju unutarstranački izbori. Imali smo iscrpnu kampanju, budući da smo obišli sve županijske organizacije, razgovarali sa najodgovornijim ljudima na nižim razinama o izazovima i činjenici što je iza nas, ali što nas i očekuje u budućnosti, i tu je HDZ spreman. HDZ uvijek bio spreman da nakon velikih strateških postignuća koje smo ostvarili idemo u korak nekim novim izazovima. Prvo, što se tiče međunarodnog plana, vi znate da živimo u jednom vrlo osjetljivom i teškom trenutku kada se u svijetu događaju velike promjene i s ovim ratom u Ukrajini, ali uglavnom i u međunarodnom poretku su stvari drugačije nego što su to bile, i to iziskiva da jedna mala država, ali bitna država u Europskoj uniji, ima ozbiljno vodstvo stranke, ljude koji će na neki način izabrati najbolje vodstvo koje će znati odgovoriti tim izazovima. Tu se tiče stranačkog, naravno, stranačkog programa, mi smo izašli sa konkretnim programom Zajedno za sve izazove, gdje ćemo najviše, kad govorimo o stvarima unutar stranke, raditi na pomlađivanju stranke, na privlačenju mladih ljudi kojima treba omogućiti jednu perspektivu danas u Hrvatskoj općenito, i to su jedni od glavnih izazova koji nas očekuju. Zašto nema protukandidata? Mi smo na prošlim izborima imali protukandidate, sad ih nema, naravno, mogao se svako kandidirati, to je jedan transparentan proces, ali istini za volju, teško je nakon dvije uzastopne pobjede i svega onoga što je HDZ ostvario da će ovaj tim koji je uspješno vodio stranku imati protukandidate. Mislim, to je realno, to je život, ali svako se mogao kandidirati, nije se kandidirao, ali imat ćemo mi više i na općem saboru stranke i više kandidata, vjerojatno i za članove predsjedništva i za druga tijela, tako da ovo je veliki iskorak da u HDZ-u se neposredno i biraju najodgovornija mjesta. Znači, svaki jedan čovjek, jedan glas, odnosno jedan član, jedan glas, tako da, što se tiče demokratičnosti i transparentnosti, tu smo otvoreni uvijek bili do kraja. Decentar, kako su neke vrijednosti, pri čemu ostajete, što mijenjate, pa, mijenjate dobro, li što? Tu nema mijenjanja nekih velikih, rekao sam što su nam najosnovnije stvari, mi ostajemo stranka čvrsto ukorijenjena demokršćanskim načelima, tu smo, tu ostajemo, tu jesmo, znamo što nam, koje su naše vrijednosti, međutim, ponavljam, vremena se mijenjaju i mi ćemo morati, društvo se mijenja, mi ćemo morati sve te trendove i izazove jako dobro pratiti i biti tu spremni na izazove i na odgovore, kao što smo to bili u prošlosti, kad je došla korona i kad je došla energetska kriza uzrokovana ovim ratom u Ukrajini. Mi smo odabrali pravu stranu povijesti, reagirali kad je riječ o koroni, ekonomski i financijski, da stabiliziramo državu. Predsjedničkog kandidata, kad ćemo znati više detalja? Iza unutar stranačkih izbora koji će danas završiti, to će se pitanje, već se vrše konzultacije, o tome se raspravlja unutar stranke, tako da će, kada ovo sad završi, vrlo brzo se odrediti predsjednički. Neki stranački ljudi, van stranke? Polako, ne mogu vam o tom sad govoriti. Danas su unutar stranački izbori i nećemo to sada miješati s predsjedničkim izborima.